Mindfulness trening je jedan od znanstveno dokazano učinkovitih mentalnih treninga, odnosno treninga kojima se treniraju kognitivne sposobnosti kao što su pažnja, koncentracija, pamćenje, učenje, kojima se reducira stres i to je zapravo trening s kojim se stvara mentalna otpornost i zato je iznimno bitan kao kod zanimanja kao što je policijsko. Kada pričamo o istraživanju mindfulnessa, on se može istraživati na dva načina, ili eksperimentalno ili korelacijski. Eksperimentalno znači da ste vi prije i poslije treninga kojeg ste odabrali, jer ima više različitih validiranih, verificiranih znanstvenih programa mindfulnessa, mi radimo MBCT. To znači da vi prije i poslije tog treninga sa upitnicima mjerite njegovu učinkovitost. A kada ga istražujete kao osobinu, što smo mi isto radili na našem projektu, to znači da imate mjeru, upitničku mjeru mindfulnessa kao osobine koju imaju svi ljudi na svijetu. Imate je vi, imam je ja, samo imam neko ima izraženje više ili manje. I ono što se pokazuje u svijetu, ono što smo mi pokazali na policajcima je da oni ljudi koji imaju izraženiju nju u sebi, bez ikakvog treninga, samo po sebi, hodaju takvi po svijetu i oni koji imaju izraženiju osobinu tu u sebi, oni su ujedno mentalno i fizički zdraviji. I ista stvar je sa policajcima. I to je to. Posjeduju svi ljudi mindfulness osobinu. Samo je razlika u tome onaj koji je prošao tečaj, koji traje 8 tjedana, on je dokazan da podiže razinu mindfulnessa. Evo, koliko je ona važna za jedan policijskog službenika? Ona je vrlo bitna zato jer daje policajcu mogućnost da se on usredotoči na samu intervenciju, na sami događaj koji obavlja, da se usredotoči da ne gubi energiju prije što će se dogoditi i da ne gubi energiju kada se to dogodi, pa onda sve to ponovno proživljava u svojoj glavi. Funkcionira taj tečaj, funkcionira mindfulness, može se čovjek usredotočiti, samo treba puno vježbati, mora imati trening. Kontinuirani. Ja bih rekla da je iznimno važna zato što je povezana sa mentalnim i tjelesnim zdravljem. Znači onaj koji je više mindful mimo treninga, znači koji je sam po sebi više mindful, koji je više usredotočen ovdje i sad, znači kome misli ne lutaju naprijed, nazad, ne prežvakava prošlost ili ne leti u budućnost, nego ovdje i sad, kao što sam ja sad tu, ovdje sad skoncentrirana na kameru i na vas, ti ljudi su inače u životu zdraviji, znači mentalno i fizički neupitno zdraviji. Ono što je genijalno, na tu se osobinu može djelovati, znači mindfulness trening, u našem slučaju MBCT trening, djeluje na povećavanje te razine, a ono što je još genijalnije, ljudi koji imaju nju izraženi u sebi sami po sebi, znači mimo treninga, oni imaju još veću korist od treninga. I na kraju cijela priča završi kod sviju sa boljim mentalnim tjelesnim zdravljem. Ako ćete vježbati na treningu, znači ako ćete stvarno tih 8 tjedana vježbati, onda dolazi do značajne promjene.